bilo koje drugo područje o kojima se radi. Ono što je pri tome zaista važno spomenuti je ta ilustracija da je upravljanje proces donošenja odluka usmjerenih cilju prema tome moramo imati cilj što hoćemo postići i da kako moramo znati način na koji ćemo to postići, dakle kako to postići. I da kako proces donošenja odluka, dakle, kada bismo vidjeli nekakav cilj po vremenu, ako je ovo cilj, onda bismo morali znati da idealni put je ovakav. Idealni put, dakle, nemamo otklona od puta. Vidite, kada se vozite automobilom, nema idealne ceste. Ima zavoje, kako kažemo. Kada se vozite brodom, nema idealne putanje. Nema kako ostvariti najkraći put od Europe do Amerike, do Sjeverne Amerike. Nema idealne putanje. I da kako, kada donosimo odluke, mi ćemo donositi različite odluke koje će biti usmjerene ostvarenju cilja. U sustavima elektroničkog poslovanja, cilj je profit, za profitna društva, odnosno cilj je korist za neprofitna društva. I to je ono dakako što moramo činiti kontinuirano, jer poslovanje je kontinuirani sustav i te odluke treba donositi kontinuirano, dakle u izuzetno malim jedinicama.